Pa meni to malo čudno da se otvorila tema na taj način, dakle sve je išlo svojim tijekom, Državno sudbeno vijeće je raspisalo natječaj, nekom se kandidata javilo, shvatio sam da predsjednik Republike nije zadovoljan sa ovo troje kandidata, on bi htio predložiti nekoga drugoga, mi o tome nismo razgovarali još. Ono što bi se činio logičnima, to je da se poštuju zakoni koje smo donijeli. Ne vidim uopće u čemu je problem da neko ko želi biti predsjednik Vrhovnog suda, što ga to sprečava da se javi na natječaj. Ne vidim uopće smisao neke drame na ovaj način proceduralni, osim ako to nema neke druge šire konotacije, pokušavam to shvatiti. Ali što bi bilo? Ne znam, je to nekako igranje sa ustavom, ustavnošću, ne znam, rada stožera, pa sada ustavnošću izbora Vrhovnog suca, jesmo li u nekoj široj utakmici ili ne, moram to izmijeniti. Nije mi jasno uostalom, onaj ko hoće biti predsjednik Vrhovnog suda, ne vidim zašto bi bila zapreka da se javi na natječaj. Ovaj način, što je problem? Način na koji predsjednik predlaže po vama je upravo zakon, nije u skladu sa zakonom. To je jasno nekome koji nije pravnik, jel? To zato i kažem, gledam, je li to neka širajka? Zato i pitam to. Još niste shvatili? Pa ne, nisam se uopće s time bavio, ta tema otvorena sada, jer vidim da on nikoga ovo troje neće predložiti. Ali vidjet ćemo. Ima vremena. Kad ćete sjetiti za stolu i o tome razgovarati? Ne znam, nije do mene. Vlada gotovo nema nikakvu opciju. Dakle, DSV raspisuje natječaj, predsjednik odabire kandidata, Sabor odlučuje. U smislu soft uloge da, ali u smislu hard uloge ne. Dobro, vaša će biti zadnja, zadnja će biti ona vladajuća većina. Neće biti zadnja, zadnja trebamo naći dobra rješenja koja su korisna za Hrvatsku, korisna za Vrhovni sud, nismo sad neke licitacije koje zahtijevaju neke kompliciranje. Stvari mi ja ne vidim tako. Je li moguće pomišljenje natječaja, s obzirom da predsjednik nije zadovoljan kandidatima? Pa ja mislim da ste čuli cijeli spektar političkih aktera u Saboru. Kako ste zadovoljni dinamikom cijepljenja s obzirom da smo jutros čuli da kasnije Moderino cijepivo i drugo pitanje, kakvi zapravo preduvjeti trebaju postojati da bi došlo 1. ožujka do ublažavanja mjera ako dođe do toga? Što se tiče dinamike, ona se ubrzava. Dakle, ja sam rekao do kraja ožujka ću imati više od 700.000 doza ukupno, to je 100%. Kad brojimo i Pfizer i AstraZeneca i Moderna najmanja količina jer je takva najmanja kompanija koja očito nema dovoljno kapaciteta za proizvodnju ne samo prema nama nego prema svima. Mi želimo da se to ubrza, evo danas u 4:30 imamo jedan sastanak priprema Europsko vijeće sa Charles Michelom, tu ćemo isto svi otvoriti tu temu, konzultiramo se non stop, svi su jednako nezadovoljni, dakle nema još nikoga od mojih kolega s kojim sam imao kontakt u ovoj situaciji da je zadovoljan i svi žele da se poštuju one odredbe koje su bile dogovorene, a to je da se što prije isporuče količine koje sve članice EU žele imati. Što se tiče mjera, rekli smo da te okolnosti takve da možemo 1. ožujka ići u daljnje popuštanje, ići ćemo, to nema uopće dileme, međutim moramo točno vidjeti što se zbiva. Mi smo trenutno, koliko ja vidim po incidenciji, jedno je među 1, 2, 3 najbolje zemlje, u smislu najniže incidencije. Što se tiče drugih aktivnosti oko onoga kad će se ova 3-4 dana kad smo imali nešto malo veći broj novo zaraženih u odnosu na isti taj dan prije 7 dana, a neki čak i 3-14 dana odraziti na dinamiku, to moram još malo vidjeti ovih dana kad ima puno više testiranja, jer ovo je danas oko 70-ak, to je mali broj testiranja. Je li točni plan sada će se poništiti natječaj? Čuti broj. Nije mi to poznato, zašto? Bilo je navod. Gledaj, ja sam toliko toga načitao i naslušao što je neistinito da ne obazirim se uopće na to. To je jedna od takvih. Možda se otvorio ministar Horvat u intervju da je i poništenje natječaja jedna od ovih. Teoretski to je mogućnost, ali ne vidim zašto. Gospodin Mančević je sastao. Bira ga upravno vijeće, ono, ja ću još jedan put ponoviti, vidim da perpetuira ta teza koja je zbilja ono iritantna je do mjere do koje vam to ne mogu opisati. Lažna, dakle, gospodin Vanđelić je sam izrazio želju u prvim kontaktima u rujnu i listopadu da želi raditi posao do ljeta. Privremenost je njegov termin nenašao. Svi ovih koji puštaju u eter da je to zbog, ne znam,
suradnje HDZ-a sa Milanom Bandićem i ove razno razne druge nebuloze, to su sve laži, neistine, zlonamjerne, štetne, ne vidim zašto. Ako ode, ako gospodin Vanđelić ne bude izabran, pribojavate li se da će vam se to zapravo svađa kao osvrljena? Ja stvarno moram ono govoriti hrvatski jezik još jedan. Privremenost je njegov termin, ne naš. Čovjek dođe, kaže evo tu sam, gdje mi malo pomoć, od prilike do ljeta. Dakle, ovo što ja govorim, ne govorim zato što se ja to izmislio, ne govorim zato što je to moj plan. Govorim ono što on rekao nam. To je rekao i ministru Horvatu, to je rekao meni, to je rekao nije to drugi put. Zbog toga to pitati, to da to razvijestim. Nemojte mene to pitati. SDP-ovci, digla bi se takva halabuka da bi preštala Hrvatsku. Ali ako se kaže ne mogu doći HDZ-ovci, to je ništa. Čak se traži opravdanja, pa to je okej. Nije šala. Ko to pita, da vidim. Temeljito što ti ljudi pišu, to nije šala. To se zove diskriminacija, to se zove rasizam, next step vam je fašizam. A nije li to politička kritika? To smo već imali. Nije li to politička kritika? Ipak to nije diskriminacija, ne može se uspoređivati sa diskriminacijom Židova i nekih drugih. Gdje vi radite? Pa ste vi kući. Je li to bitno? Je, je. Al Jazeera. Al Jazeera, dakle, da. Vi sa Al Jazeera mislite. Jeste vi čitali što je taj čovjek napisao? Pa ne detaljno, ali politički zvuči kao politička kritika. Ipak ste vi na vlasti, HDZ na vlasti. Nemojte mi postavljati pitanja ako ne znate o čemu se radi. Ne smijete to raditi. To je profesionalno ispod razine onoga što je novinarstvo. Ako niste čitali, ne pitajte. Dobro, ali u čemu je to onda diskriminacija? Da, onda vi objasnite. U čemu je to diskriminacija? U čemu? Da, u čemu, koje riječi njegove su diskriminatorne na razini da možemo govoriti o uspoređivanju sa Židovima? Ste vi pročitali? Pa pitam vas, zato što vi znate, vi kažete pa koja je razlika? Gospođo, ja vas poštujem, često dolazite na presice. Ako niste pročitali, ja vam predlažem da čitate, da zamijenite riječ kada se evo s bilo koje je i da pretpostavljate reakcije, recimo, vaše kuće ili druge kuće. Prvo pročitajte. Kad pročitate, možete samo na tu temu razgovarati. Kad pročitate, pročitam ja. Ima li još ličnih? Ne, hvala. Mislim, mi se ovdje bavimo dokumentencima, Hercegovcima ili čitanjem ćirilice. A ovo tu je ništa, to je okej. Okay. Jer su HDZ-ovci negdje. Ne može to gledati. Jer je HDZ na vlasti. A što? Jer je to politička opcija. Što je politička opcija? Biti u HDZ. Politička opcija je biti u HDZ, pa onda možeš reći neću pustiti nekoga koji je Hrvat isto kao i ti, ko radi svoj posao isto kao i ti. U godinu dana štiti ljude da se ne zaraze, u godinu dana daje novac ljudima poput nekoga koji ima kapić, da ne bi propali, da ostane radna mjesta, i onda je što je politička odluka? Ne čujem. Kažem, politička što? Odluka i to je politička poruka njegova političkoj opciji koja je na vlasti. Ne zvuči kao da je doista angažirao zaštitare koji će u budućnosti provjeravati tko je u HDZ-u ili tko nije. To ne zvuči kao politička poruka. Kad se upućuje prema Židovima nije politička, ipak je onda drugačija. Vi ste to dali usporediti jedno s drugim, ja mislim da... Evo, još jednom mislim da je važno da objasnite zašto je to usporediti. Ne tog naroda, SDP-ovci. Bez obzira, to je ista stvar. Ista stvar bilo je da je rekao SDP-ovci ili HDZ-ovci, to su političke opcije i ne mogu se uspoređivati sa... Marko, morate ovima sa Al-Jazeera poručiti da čitaju izvore. Mene su naučili u školi da čitam izvore. Vi postavljate pitanja. Ulazite gospođu u konverzaciju sama bez da ste pročitali. Ja samo slušam vas što govorite i voljela bi da objasnite vašu izjavu do kraja. Ne, ja nisam dužan vama tumačiti ako ste došli nepripremljeni na presicu. Kad se pripremite, onda nisam ja nepripremljena, ja reagiram na vaše riječi. Ne možete reagirati na nešto što je vaš stav na temelju neznanja. Nije moj stav, nego vas pitam da pojasnite. Nije to pa ja ću biti jasno. Dakle, imamo hrvatsku dvostruku kriterija, ok? Da budem sasvim jasan. Imate kandidata HDZ-a za gradonačelnika koji je 84. godište, koji doživljava napade danas kao da ima nešto protiv ćirilice. A ne. Dakle, zašto on doživljava napade? Zato što je političkim protivnicima opasan. Neugodan. I sad ga treba uloviti na tri pitanje o tome zašto bi on morao znati stihove neke pjesme. Dajte mi to reći. Gdje to piše? Temeljem čega? Što je tu problem? Neko ko je rođen 84.
Ne mora, možda slušao neku drugu glazbu. Ali do TPNC ćemo staviti ispod radara, Hercegovci ili Hercegovačku ćemo staviti ispod radara. To su vam ti dvostrukni ideje. Vidjet ćemo ko je bio nas prvo na profesora Tuđmana, ali ćemo se praviti nevješti za druga opina. To me ja govorim. A ovaj od tri majmuna je eklatantan diskriminacija. Rasizma na korak do fašizma. Samo tu nek stavi na odijelo zvijezdnici. Namjerno ovo govorim zato što puštate to kao da se ništa nije dodatno. Ne možete da. Dobro vam je rekao ne. Ne, da nisam prosim. Da sam samo ostao kao vaša kolegica na naslovu. Svaka vam je poslovica. Da. Svaka već. Čitao sam, da je za nekog koje, kakva politička poruka, riječ je o političkih nedržbenoj osobi, na što da otprilike kaže da HDZ-ovci za sve neistomišljenike kažu da su srbočetnici. Ste to čitali? Znači, kažu da ste to čitali, ali niste površni, paušalni i isključni. Stavi me gore na moju kameru jedan.